Dobro vam večer u Otvorenom. Tko će nakon 16 godina naslijediti Angelu Merkel na čelu Njemačke? Kako će se zaokret u politici odraziti na odnose u Europskoj uniji? Što je američki predsjednik Joe Biden poručio Uniji s novim vojnim paktom s Australijom i Velikom Britanijom? Nakon što je opozvao diplomate u SAD-u i Australiji, koliko daleko je spreman ići francuski predsjednik Emmanuel Macron? Naši gosti večeras. Senada Šelošabić, Institut za razvoj i međunarodne odnose. Dobro večer. U Osijeku, Goran Bandov. Dobro večer. Ovdje s nama u studiju dvojica sveučilišnih profesora Vlatko Cvrtila, rektor sveučilišta VERN. Dobro večer. Robert Barić, politolog s Fakulteta političkih znanosti. Dobro večer. A u Briselu, vanjsko-politički komentator HRT-a Tihomir Rinković. Dobro večer. Dobro večer svim našim gostima. Uvodni prilog pripremio je Boris Kanazir. Za manje od tjedan dana Njemačka bira nasljednicu ili nasljednika Angele Merkel. Predsjednica vlade s najduljim stažem u Europskoj uniji nakon 16 godina prepušta kancelarsku fotelju. Najviše izgleda da je preuzme prema anketama i nastupima u tri televizijske debate ima dosadašnji vicekancelar Olaf Scholz iz socijaldemokratske stranke. Posve je jasno da nismo za koaliciju s ekstremnim strankama kao što je AFD, a koliko vidim i kolege s debate jednako misle. Sudeći prema anketama, građani me smatraju novim kancelarom, a nije nikakva tajna da želimo vladati u koaliciji sa zelenima. Da nema koalicije s ekstremnom desnicom, slaže se demokršćanski kandidat Armin Laschet, premijer najmnogoljudnije Njemačke savezne zemlje, Sjeverne Rajne-Vestfalije. Prema anketama pripašće mu drugo mjesto, a ako postane kancelar, nastavit će politiku Angele Merkel. Kao ni sa AfD-om, nema suradnja ni s ekstremnom ljevicom. Na biračima je da odluče žele li novu vladu u kojoj bi bila takozvana crveno-zelena koalicija ili žele da CDU postane najjača i vodeća stranka. Na trećem su mjestu zeleni, čiju kandidatkinju, ako je vjerovati anketama, podupire svaki peti birač u Njemačkoj. Toliko je snage u ovoj zemlji, toliko je toga moguće u ovoj zemlji. Napokon se odvažimo na novo poglavlje. Udruživanju snaga s CDU-om i CSU-om nadaju se liberali. Njihov predsjednik vidi se u tom slučaju na mjestu ministra financija. Naš izborni cilj je što je moguće veća dvoznamenkasta brojka kako u zemlji ne bi bila većina CDU-a i zelenih. Kancelara iz svojih redova žele i krajnje lijeva, najmanja oporbena stranka u Bundestagu, Die Linke, ljevica, te krajnje desna, alternativa za Njemačku. Burke, djevojke s maramama, sponzorirani muškarci s noževima i drugi nesposobni neće osigurati naš prosperitet, gospodarski rast i prije svega socijalnu državu. Novog čelnog čovjeka Njemačke, tko god to postao, čekaju mnogi izazovi i problemi. A na međunarodnoj sceni istodobno sukob svjetskih sila. Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države i Australija udružuju se radi sigurnosnih interesa u Indo-Pacifičkoj regiji u savez nazvan AUKUS. Australija je pritom otkazala desetke milijardi eura vrijedan ugovor s francuskom tvrtkom Naval o gradnji novih podmornica. Umjesto konvencionalnih francuskih, Australci će graditi nuklearne podmornice po uzoru na britansku i američku tehnologiju. U ovoj odluci radilo se o zaštiti suverenih interesa Australije i naravno da je to veliko razočaranje za francusku vladu i skupinu koja radi na projektu. Razumijem njihovo razočaranje, ali u isto vrijeme Australija kao i svaka suverena država uvijek mora donositi odluke koje su u našim suverenim nacionalnim obrambenim interesima i to smo učinili u tim okolnostima. Francuzi smatraju da im se sve odigralo iza leđa i zbog toga su iz SAD-a i Australije povukli svoje veleposlanike. Američki predsjednik zatražio je razgovor s predsjednikom Republike i u idućih nekoliko dana predsjednici Macron i Biden održat će telefonsku raspravu. Ova kriza je više strateški nego tržišni problem. Riječ je o balansu snaga gdje u pitanje dolazi naša budućnost i odnosi s Kinom. Bilo je laži, bilo je dvoličnosti, došlo je do velikog gubitka povjerenja. Stanje nije dobro, što znači da postoji kriza. Iz SAD-a odgovaraju da im je Francuska vrlo važan partner s kojim su bili u kontaktu. Želimo pronaći svaku priliku za produbljivanje transatlantske suradnje u Indo-Pacifičkoj regiji diljem svijeta. U posljednjih 48 sati bili smo u kontaktu s francuskim kolegama radi rasprave o savezu AUKUS, a isto tako i prije objave.
Novo partnerstvo očekivano je kritizirala Kina, a utjecalo je i na odnose Francuske i Velike Britanije, i onako narušene Brexitom. Koliko će potrajati i kako će se rasplesti najnovija diplomatska kriza, još nije jasno, a o Trojnom savezu Australije, Britanije i SAD-a razgovaraju večeras i ministri vanjskih poslova Europske unije na marginama Opće skupštine UN-a u New Yorku. Kako ocjenjujete 16 godina Angele Merkel na čelu Njemačke? To je pitanje na Facebook stranici Otvorenog. Komentirajte, dio komentara objavljujemo kasnije. Idemo najprije do Osijeka. Gospodine Bandov, evo tjedan dana je do izbora. Očekujete li da će na dan izbora Olaf Scholz potvrditi svoj status favorita? U ovom trenutku zapravo to izgleda kao najvjerojatnija opcija. I to ne isključivo samo zbog njega samoga, nego zapravo što u ovom trenutku i zeleni na neki način naginju upravo koaliciji sa gospodinom Scholzom. Ako bi bilo ono što te dvije stranke sanjaju, njima neće trebati treći partner, ali već i ti treći partneri se na neki način nude. S jedne strane to su njemački liberali, s druge strane to je Die Linke. Čini se da su Die Linke ona treća stranka koju bi zeleni i socijaldemokrati više željeli u svome krugu, prvenstveno zbog toga što zapravo stranka njemačkih liberala vrlo je sklona zapravo nekim restrikcijama što se poreznih politika tiče, prvenstveno zapravo bilo kako dizanje poreza je za njih tema o kojoj se ne može razgovarati, a s druge strane upravo socijaldemokrati i zeleni na neki način žele upravo promovirajući održive politike, klimatsku zaštitu i sve ostale politike koje su na neki način bitne njihovim biračima, povisiti te poreze. Kao što znamo, liberali su tome neskloni, a Die Linke na neki način su pokazali do sada signal da bi bili tome skloni. Gospođo Šelo-Šabić, zapravo sve debate su pokazale prilično dosta preklapanja u programima socijaldemokrata i zelenih. Je li se tu nazire zapravo već neka mogućnost za dogovor? A tu se svakako nalazi prostora za dogovor i oni su to i najavili, njihove politike su srodne. Ovo što smo upravo čuli jeste na tragu i te ideje progresivnih politika, progresivnih politika u smislu podizanja minimalne plaće i podizanja poreza za najbogatije, s čim se zaista liberali ne slažu, i u tom smislu će pregovori o mogućoj koaliciji biti otežani ako to bude opcija. A s druge strane, lijevi, kao najveća prepreka do sada se pokazivala ta njihova dakle, namjera ili politika izlaska Njemačke iz NATO-a, ali koliko su tu spremni napraviti kompromise, naravno, ostaje za vidjeti. Međutim, klimatska politika jeste stvarno pitanje broj jedan, ali, kažem, i uz ove druge teme koje su bitne njemačkim biračima. Što je Annalena Baerbock zapravo stajalo te njene početne popularnosti? Je li to bila njena najava da smatra da do 2030. treba ugasiti proizvodnju automobila na benzin i dizel? Je li to možda bilo nešto što je srušilo popularnost? Pa ja ne bih rekla da je samo jedna tema srušila popularnost. Mislim da su njemački birači dosta konzervativni i zapravo bez obzira na njenu mladost, entuzijazam i ambiciju, mislim da je u nekom trenutku došlo do promjene, i zašto vidimo promjenu trendova, da žele iskusnog ili iskusnu političarku koja će se moći nositi i sa puno širim globalnim izazovima nego što su možda samo pitanja usko određenih politika koje su bile nametane. Gospodine Cvrtila, nakon prošlih parlamentarnih izbora u Njemačkoj dugo se čekala da se vlada sastavi, potrajalo je to otprilike 6 mjeseci, nisu čekali samo Njemci nego i cijela Europska unija. Je li takav scenarij ponovno izvjestan ili će ovoga puta, mislite, Njemačka ipak lakše doći do vlade? Ovisno o rezultatima. Dakle, ako će se na izborima dogoditi ono što sada predviđaju ankete i ono što SPD i Zeleni očekuju, onda bi dogovor među njima trebao biti relativno lagan i trajao bi kraće. Ako bi se tu pridružila treća strana, onda bi to sve skupa se moglo produžiti, ali ja vjerujem da ne toliko koliko je bilo prošli puta. To je jedna karakteristika njemačkih postizbornih situacija gdje se stvaraju koalicije i gdje se dosta u detalje ide u nekim stvarima. Kompromisi znaju biti dosta teški, što su pokazali i posljednji izbori, ali na kraju ipak dogovore se i nakon toga politika normalno funkcionira. Ako bude
bude sve prema predviđanjima, ja mislim da će ovi pregovori biti sad dosta kraći. Mm-hmm. Gospodine Bariću, svakako je jedna velika era, ne samo za Njemačku, nego za cijelu Europsku uniju, završava sa vladavinom, sa krajem vladavine Angele Merkel. Kakav zaokret u politici Njemačke očekujete i, naravno, ovisit će o sastavu vlade, ali kakav zaokret generalno očekuje, što će to značiti za Europsku uniju? Pa zapravo radi se o tome da nakon 16 godina Europska unija se više ne može priuštiti stil vođenja koje je davala Angela Merkel. Da, ona je pružila njemačko vodstvo u cijelom nizu kriza. 2008. godine financijska kriza, odluka da se izvuku ove ekonomije pogođenih država. 2014. odnosi sa Rusijom, pokretanje Minsk procesa, nastojanje da se stvori neki jači front prema Rusiji. Onda pregovori oko Brexita, gdje je Njemačka insistirala da ne smije biti popuštanje oko 4 slobode. I napokon sad 2020. ovaj fond ovo što se tiče posljedica korone. Međutim, u čemu je stvar? Vidite, Angela Merkel je pružala vodstvo zasnovano na traženju kompromisa, smirivanju situacije i izbjegavanju svakih sukoba. To je taj prvi problem koji je bio prisutan i u Europskoj uniji po cijelom nizu pitanja. I drugo, bez obzira na proklamirane zaštitu vrijednosti Europske unije, Njemačka je pod njezinim vodstvom na prvo mjesto stavljala svoje komercijalne i geoekonomske interese. I to i prema vani. U odnosu prema Rusiji, to je priča o Nord Streamu 2, u odnosu prema Kini, investicijski pakt koji je, jer je Njemačka željela zadržati ekonomske veze sa Kinom i ne dovesti ih u pitanje ljudskih prava i tako dalje, i unutar Unije. A to se posebno vidi, sad je jasno da je Viktor Orban zapravo iskoristio tu Merkelinu težnost za izbjegavanje sukoba. Ona ga je štitila u okviru Europske pučke stranke dok je Fidesz bio unutra. I zbog komercijalnih njemačkih interesa u Mađarskoj, znači posebno autoindustrije, i održavanja jedinstva unutar političke grupacije koje je Fidesz pripadao. I jednostavno time je propuštena prilika da se u jednoj ranoj fazi reagira na to što se događalo u Mađarskoj, a onda je Jaroslav Kaczynski vidio da to može iskoristiti i to se proširilo. Dakle, Angela Merkel je dala jednu vrstu vodstva koja je bila održavanje statusa quo. I što je najgore, ona nije na toj taktičkoj razini, recimo, ona uopće nije strateški razmišljala o tome kako bi trebala biti uloga Njemačkoj Europi dalje i Europske unije generalno. I sad je Europska unija u velikom problemu što se tiče vanjskih partnera. Kina je strateški takmac, odnosi sa Rusijom, vidite kuda su došli. Amerika se reorientira prema azijsko-pacičkom području, to traje još od 1991. godine. A Unija nema nikakvu, ni koherentnu strategiju, ni zamisao. I stoga, bilo ko dođe nakon nje, morat će se pozabaviti sa tri ključna pitanja što se tiče budućnosti Unije. Prvo, što da se radi sa jazom, sada s većim jazom istog-zapad, starih novih članica Unije, gdje problem nije samo nedemokracija, nego zapravo problem je taj što nove članice ne žele dalju integraciju, dalje političku ekonomsku integraciju nakon stoljeća što su bile izložene igrama velikih sila. Drugi problem je dakle to pitanje neoliberalne demokracije u Poljskoj i Mađarskoj, za koji se krije mnogo veći problem nepoštivanja vrijednosti Unije, pravnih vladavine prava, što bi po mnogima moglo biti presudno ako se to ne riješi, dovesti i do možda i raspada Unije. I naravno, treći problem vanjskog djelovanja Unije, što se vidilo u Afganistanu, što je tu glavni problem da članice Unije imaju različite percepcije sigurnosnih prijetnji i izazova i oslanjanje na to, a to do sad niko nije uhvatio. I dakle, to će biti ti izazovi koji će iduća njemačka vlada i kancelar morati se uhvatiti. Puno ste pitanja otvorili, gospodine Cvrtila, gospođo Šeloš-Avić, suglasni, niste suglasni? Kako će ti zaokreti utjecati na Europsku uniju, gospodine Cvrtila? U svakom slučaju Njemačka, znamo što predstavlja u Europskoj uniji, Angela Merkel, ovo što je kolega Barić rekao, je stvarno bila predvodnik u rješavanju ključnih pitanja i izazova koje je imala Europska unija i unutar Europske unije, ali i izvan Europske unije. I u tom smislu je ona davala jedan ton toj politici i naravno onome što je Europska unija predstavljala u svojem okruženju. Ona odlazi, uvijek je veliki problem kada takvi lideri odlaze, bez obzira kakva njihova bila vladavina, kakav stil vladanja bio, ostaje veliki vakum i u stvari se taj cijela okolina se mora naviknuti na nove karaktere, novih vođa i tako dalje. Nije samo ovdje Njemačka u Europskoj uniji, ona će doživjeti promjene. Sljedeće godine imamo izbore u Francuskoj. Tamo su isto moguće promjene.
promjene, ali bez obzira ako se ne promijeni, ako ostane predsjednik Macron, opet će tu biti dosta različitih odnosa koji će opterećivati unutarnje, ali i vanjske odnose. Sad vidimo da Francuska ima svoj osobni problem isključivanje iz tog nekakvog zapadnog savezništva kroz ovo savezništvo koje su Sjedinjene Američke Države razvile sa Australijom i Velikom Britanijom. Dakle, puno je tu pitanje u okviru Europske unije unutarnjih, a naravno i vanjskih, koje će trebati rješavati. I sad kad imate jednog lidera, onda nekako svi očekuju da će on neke stvari predložiti, rješavati i tako dalje. Jakog lidera. Kad imate više, možda slabih lidera, možda je sada prilika za neku vrstu konsenzusa ili drugačijeg konsenzusa nego što to bio do sada u nekim politikama, ne naravno u svim politikama, jer to je teško postići u Europskoj uniji. Gospođa Šelo Šabić, to je naravno velika grupacija pučana koja je u Europskom parlamentu, koja će sada izgubiti, možda mislim ne sad u Europskom parlamentu, ali izgubit će Njemačku kao dio ključnu, svoje perjanice. Da, da, apsolutno ključnu zemlju, ali nadovezala bi se na ovu listu ključnih godina. Zaboravili smo 2015. dakle izbjegličku krizu koja je prema mnogima bila evropski 11. Rujan u smislu promjena koje su nastupile nakon izbjegličke krize i rasta populizma, razdora zapravo koji još uvijek i danas osjećamo. Ja se ne bih složila da je Angela Merkel kriva za sve probleme Europske unije ili barem za mnoge koje danas vidimo, jer bez obzira na snagu koju Njemačka apsolutno ima u Europskoj uniji, ona je samo jedna od članica i po profilu, karakteru i načinu vladanja Angele Merkel mi nismo niti imali političara koji je previše riskirao. Ostali smo ili sada imamo situaciju u kojoj opet imamo velika očekivanja, ali ja mislim da mi svi uvijek burno i onako emotivno reagiramo zato što nam je blisko neko iskustvo, ali vjerojatno sa odmakom vremena i promjenama koje će nastupiti, uključujući dakle izbore u Francuskoj, izbore u Poljskoj, izbore u Italiji, to su sve velike promjene koje će uticati na budući razvoj Europske unije. Idemo malo do središta Europske unije. Idemo do kolege Tihomira Vinkovića. Tihomire, ovako te nekakve najmoćnije članice, ali i one malo moćnije, malo manje moćne, kako zapravo gledaju na te izbore u Njemačkoj i koga smatraju da bi im u ovim sada izborima mogli biti poželjni partneri? Pa sad zavisi s kojom grupacijom ovdje političko razgovarate. Ovdje su klubovi, naravno, raspoređeni. Čuli smo za Europsku pučku stranku, socijaldemokrati, odnosno socijaldemokrati naprednjaci imaju svoj, liberali imaju svoj, zeleni imaju svoj itd. itd. Neke stvari koje se o Angeli Merkel mogu čuti je 2015. bila je veliki poraz njene politike, dođite svi, ima mjesta za sve, dakle htjela je dovesti izbjeglice i tu je došlo do jednog raskola. Znamo što je ta kriza dovela, da danas se gleda sasvim drukčije, da se danas ona rješenja koje su prije predlagali ljudi koji su bili praktički stavljeni na crnu listu Europske unije, kao što je Orban recimo, mađarski premijer, da su ta rješenja se sada primjenjuju, posebno tamo na granici između Bjelorusije, Baltičkih zemalja i Poljske. S druge strane, Angela Merkel je 2019. godine zajedno sa francuskim predsjednikom Macronom, dolazeći iz Japana, sa sastanka G7, pokušala nametnuti ovdje osobu koja će preuzeti Europsku komisiju poslije Junckera. To je trebala pod njima biti i socijaldemokrat nizozemski Timmermans. Međutim, te male zemlje o kojima se sad govori, koje kao nemaju snage, uspjele su se izboriti da to ne bude Timmermans i da to bude upravo kandidat Europske pučke stranke, ili Europska pučka stranka i najjača i sada još uvijek u Europskom parlamentu, pa došla, kažu, neki njena igračica, dakle osoba koju je ona stvorila u političkom smislu, naravno Ursula von der Leyen, koja trenutačno vodi Europsku komisiju. U ovom trenutku nema nekakvih očekivanja da će se nekakve velike promjene dogoditi tko god došao tamo sa strane. Ovdje sjedište ne samo Europske unije, nego i NATO-a. Spomenuli ste Linke, dakle stranku koja bi htjela krajnje ljevice, koja bi htjela izaći iz NATO saveza. Ovdje u NATO posjećaju da su i zeleni prije nego što su došli na vlast u onoj kombinaciji Schroeder-Fischer, dakle socijaldemokrati i zeleni, također govorili da će izaći iz NATO, pa se ništa nije dogodilo. I bili su jedni, posebno Joško Fischer, vicekancelar i ministar vanjskih poslova, bili su jedni od najvećih pobornika djelovanja i ostanka NATO-a na sceni kada su mnogi govorili da je NATO preživio svoje. Tako da ne očekuju se velike razlike u onome što će se dogoditi prema vanjskoj politici, a što će se dogoditi u ekonomskoj politici. Ovdje su mnogi upoznali Olafa Scholza, čovjeka za koga nitko nije, ali zaista nitko da prije par mjeseci nije uopće govorio da bi mogao biti kandidat za kancelara. A evo, čini se da vodi na tim izborima, pokazao se kao izuzetno smiren, koncentriran i barem po njegovim izjavama, ne znam što je bilo na sastancima,
ali prije i poslije sastanaka ministara vanjskih poslova bio izuzetno konstruktivan, izuzetno direktan i znalo se što točno hoće, mogao čovjek priučiti konsenzus. Dakle, na vanjsko-političkom planu vjerojatno bi to moglo. Što će biti na gospodarskom planu, zavisi, kao što su rekli sugovornici drugi u studiju, zavisi od toga ko će biti u koaliciji. To je ono što svi govore, mi ćemo ovdje naravno imati u sljedećim danima sastanke, kao što to obično prije i poslije izbora u članicama Europske unije organiziraju klubovi zastupnika u Europskom parlamentu ili zaklade nekakve koje postoje, a svi znamo da su njemačke zaklade političkih stranaka jako, jako aktivne, tako da u ovih nekoliko dana, ne samo ja naravno, nego i dopisnici koji su ovdje u Briselu će imati dosta sastanaka i naravno moći ćemo zajedno s njima, sa nekim klubovima koji će nas pozvati, pratiti same izbore i imati sastanke, pa čak i pres konferencije, kako su neki najavili, noć poslije. Za Olafa Scholza su rekli u njegovim kandidaturama u stranci da nije bio posebno nešto onako privlačan članovima stranke, a onda je izašao kao njihov kandidat za kancelara nakon što je izgubio izbore za predsjednika stranke zapravo. Idemo malo poznati Olafa Scholza, idemo do kolege Bandova u Osijeku. Gospodine Bandov, vi ste bili stanovnik Hamburga u vrijeme kada je Olaf Scholz bio gradonačelnik Hamburga. Kažu da je jako pragmatičan, mada njegovi PR-ovci sada pokušavaju stvoriti priču o tome da je on vrlo i karizmatičan. Pa što biste vi rekli? Pa taj dojam karizmatika zapravo nije baš bio potpuno djelotvoran u gradu Hamburgu, ali moramo reći, naravno, on je Hamburžanin, on nije rođen u Hamburgu, ali jest Hamburžanin, on je čovjek grada Hamburga. Vidjeli smo upravo prije nekoliko tjedana, čini mi se da je to bila sredina kolovoza, kada je Olaf Scholz došao u Hamburg i kada je prvi put imao onaj iskreni osmijeh koji je na neki način odrazio se odmah i na ankete. Ankete su odmah pokazale da jeste to način na koji se zapravo mogu osvojiti birači. Mi moramo znati, Olaf Scholz je, s jedne strane, on je pravnik. On je pravnik koji se bavi socijalnim radnim pravom. To je upravo ono područje u kojem su socijaldemokrati dobili svoju biračku masu na početku kada se socijaldemokracija dizala, ali to jeste i ono područje u kojem socijaldemokrati i danas isto traže svoje potencijalne birače. I on je u tom području definitivno jedno od najznačajnijih imena i moramo reći, naravno, on je bio i u području za vrijeme dok je bio senator u Hamburgu, bavio se područjem unutrašnje politike, ali također rada i socijale. To je isto preuzeo i na nacionalnoj razini kada je postao savezni ministar za rad i socijalu. On je zapravo, ovo kad sam sad baš postavili pitanje kao gradonačelnik, vi imate u Njemačkoj dvije kategorije bivših gradonačelnika. Jedna je ex-burgemeister, a to znači čovjek koji je bivši gradonačelnik, to znači da ste odradili neki mandat i vi ste jednostavno prošli. Postoji nešto što se zove alt-burgemeister, a to znači vi ste zapravo to radili sa srcem. I ono što se može primijetiti, njega zovu zapravo alt-burgemeister, znači da ga se povezuje sa Hamburgom, znači da Hamburžani i dalje osjećaju njega kao dijelom sebe i svojim predstavnikom. Gospođo Šelaš-Abić, spomenuli ste migrante. Više od 7 milijuna osoba migrantskog porijekla ima pravo biranja na ovim izborima u Njemačkoj. Gotovo 9 milijuna ih je bez državljanstva i bez glasa. Jedna ogromna populacija, samo ovi koji imaju pravo, imaju birački glas. Njih je 12% cijelog biračkog tijela. Koliko oni uopće sudjeluju u tom izbornom procesu? Pa ja bih rekla da svakako nisu jedinstveni u svakom slučaju, tako da činjenica da imaju pravo glasa naravno utječe i na njihovu, kako bih rekla, i internalizaciju njemačke politike. Znamo da naprosto da su više okrenuti ili orijentirani lijevim političkim opcijama i politika zelenih je emancipirala i zapravo išla godinama ka integriranju i uključivanju inkluzivnosti, dakle, migranata i ljudi ne njemačkog porijekla u njemački politički život, tako da su imali niz visoko istaknutih članova stranke koji su bili ne njemačkog porijekla. Prema tome, ja vjerujem da će oni u onoj mjeri koliko su zainteresirani za participaciju u njemačkim izborima sudjelovati i dati svoj glas,
vjerojatno, kažem, više na lijevoj strani nego na desnoj. Ali što ne znači da nema, naravno, i onih koji podržavaju konzervativne političke opcije. Gospodine Cvrtila, u međuvremenu, dakle, u neko doba po američkom vremenu, sastaće se ministri vanjskih poslova na marginama Opće skupštine UN-a. Dakle, pratimo tu jednu diplomatsku krizu koja se razvila na relacijama Francuska-Sjedinjene Američke Države. Gledamo li zapravo početak jednog velikog geopolitičkog, geostrateškog preslagivanja? I je li možda to već dalo se naslutiti kad je Kamala Harris, u vrijeme kad je gorjelo u Afganistanu, imala svoju turu po Pacifiku? Ja bih rekao da ovaj događaj, odnosno ovaj savez koji je sada stvoren, zapravo dokaz da je geopolitičko preslagivanje već u tijeku. Dakle, Sjedinjene Američke Države se nisu sada sjetile azijsko-pacifičkog prostora. One su tamo cijelo vrijeme prisutne i iz dobrih razloga su tamo prisutne. Zna se da je najveći rival u ekonomskom, političkom, pa i negdje u perspektivi vojnom smislu Kina. Sjedinjene Američke Države moraju zaštititi taj dio svoje interese u tom dijelu svijeta. Tamo su njihovi saveznici. Postoje određene točke gdje se njihovi saveznici ili oni sukobljavaju sa Kinom. Prema tome je logično da su se oni usmjerili prema tome. To nije od jučer, to nije od Trumpa, to nije od Obame. To je politika, ja bih rekao, već 30 godina usmjerena prema tom prostoru i zaštiti interesa u tom prostoru. Ovo je samo dokaz da sada dolazimo u razdoblje jasnog svrstavanja. Dakle, taj savez koji je sada stvoren, on je vrlo otvoren i ne samo politički, nego u stvari vojni. U pozadini je nabava podmornica na nuklearni pogon, što znači jačanje vojnih kapaciteta Australije, a to bi moglo izazvati i dalje naoružavanje, ne samo Kine, nego možda i neki drugi. A kad na jednom mjestu imate jako puno oružja, raketa i ostaloga, onda može biti netko nervozan u nekom trenutku i može doći do teške eskalacije. Ovo će sigurno dovesti do daljnjih zategnutih odnosa između Kine i Sjedinjenih Američkih Država, ali vidjeli smo da sada je, ja bih rekao, Europska unija istjerana na čistinu. Ono što se već davno govorilo i mi smo vrlo često govorili da Europska unija nema tu suverenu samostalnost ili geopolitičku samostalnost ili osviještenost o tome koja bi njezina uloga trebala biti u svijetu ili u barem onom dijelu svijeta koji nju okružuje. Svaka država imala nekakvu svoju politiku, nije bilo jedinstvene politike ni prema Kini ni prema drugim velikim strateškim takmacijama, ajmo to tako reći. I sada je naprosto ostala sama, Sjedinjene Američke Države prestaju biti polako jamac europske sigurnosti. Postavlja se pitanje što će sada Europa napraviti. Afganistan je otvorio oči. Ovo je sada daljnje otvaranje očiju, tako da ja mislim da ministri vanjskih poslova imaju puno tema za razgovor kako u kom smjeru će se usmjeravati Europska unija u budućnosti. Gospodine Bariću, tko je koga prevario u ovom ugovoru sa podmornicama? Pa ovako, jeste, francuska reakcija je bila dosta žestoka, mada je već zadnjih 15 mjeseci Canberra jasno upozoravala da sa tim poslom nešto nije u redu. Dakle, pazite, kad za jedan ugovor, kad se poče govoriti, početna cijena, dakle, od negdje 50 milijardi australskih dolara, odnosno 31 milijardu eura, digne se prvo na 90 milijardi australskih dolara, odnosno 56 milijardi eura, a sada kad su napravljeni svi proračuni, na 145 milijardi australskih dolara, odnosno 90 milijardi eura, to znači da tu nešto ne štima. Dalje, francuska strana je bila jako, jako hladna što se tiče transfera tehnologije. Iako je početno rečeno da će biti 90% posla obavljeno u Australiji, onda je australska strana morala pristati na to da se smanji 60%, onda je s francuske strane došlo još odgovor, nismo sigurni da vi uopće možete napraviti taj posao. Ali ono što je zapravo natjeralo Australiju na ovaj potez, zapravo nije čak ni taj financijski dio, nego promijenjena strateška situacija. Morate uzeti u obzir kad je 2016. odlučila Australija nabaviti 12 podmornica Barakuda konvencionalnih, situacija je bila malo drugačija. Prvo, bila je zabrinutost što sa Trumpovom administracijom, moramo probati naći nove sigurnosne partnere. Obratili su se Francuskoj. Drugo, tada još sa Kinom situacija bila relativno, bile su već tada vidljive napetosti, ali je relativno mirna. U zadnje dvije godine situacija, odnos Australije i Kine toliko je eskalirao do trgovačkog rata koji je donosi veliku štetu australskom gospodarstvu, a Australija se jednostavno odbija pomiriti sa time. I sad se Australija našla u ovoj situaciji, što je rekao profesor Cvrtila, da ne može više igrati na održavanje strateškog saveza sa SAD-om u istovremeno razvijanje dalje ekonomske ovisnosti o Kini. I ona je odabrala. Francuska, pazite, ovdje je mogo više od čiste prodaje podmornica.
Ovdje se radi o francuskoj strategiji za Indo-Pacifičko područje koja bi Francuskoj trebala omogućiti znatno veći utjecaj globalno. Jer za Francusku, ono što su nekad bile male kolonije na Tihom oceanu, danas imaju veliko strateško i ekonomsko značenje. To se vidi po vojnim snagama. Francuzi imaju na svojim posjedima na Pacifiku 8000 vojnika i određeni broj ratnih brodova i aviona. To je otprilike 60% snaga koje Francuska bazira izvan svog nacionalnog teritorija. O čemu se radi? Francuska želi na Indo-Pacifičkom području da ona se nije sretna širenjem, vrlo agresivnim širenjem utjecaja Kine, i ekonomskim i vojnim, ali s druge strane, ne želi biti samo onako prirepak ovome Amerikancima u sukobu sa Kinom i ona nastoji izgraditi sebe kao silu koja će balansirati obje strane na azijsko-pacifičkom području, odnosno Indo-Pacifičkom, znači od Džibutija pa do Francuske Polinezije, na taj način da će razvijati multilateralne odnose, nastojati se postaviti i prema jednoj i prema drugoj sili radi smanjivanja napetosti, a to je bilo posebno važno izgradnja tog strateške osovine Canberra, New Delhi i Pariz, kojim su htjeli dodati i Tokio. Sada, kada se Australija jasno pokazala, svrstala uz ovo, ti su francuski planovi nisu propali. Oni su jako, jako ugroženi, jer time Francuska je naravno poticala i Europsku uniju da se jače angažira na Indo-Pacifičkom regiji. Sada je to pitanje kako će Unija, to je isto pitanje. I ona je sad opet ono second hand player, drugorazredni igrač. Ovi tu vode. Naravno, Kina je tu sad strašno zabrinuta, jer ovaj potez je napravio nekoliko koraka koje ne odgovara Beijingu. Prvo, time je sada obezvređena kineska propaganda usmjerena prema zemljama Istočne Azije da Amerika više nije pouzdani saveznik. Jer nakon ovakvog koraka, pogledajte medije u Japanu, Južnoj Koreji, Tajvanu i Indiji. Kažu, ovo je Amerika se obavezala za jednu iduću generaciju ovdje. Drugo, nemojte zaboraviti i vojne sposobnosti nuklearnih podmornica, napadnih podmornica. To su posljednosači aviona najbolje sredstvo strateške projekcije moći. Brze su iz Australije koja ponovno postaje nepotopljivi nosač aviona kao u Drugom svjetskom ratu. Uvijek je bila, ali sad se jasno predijela. Vi možete samo za par dana doći do Južnog kineskog mora, a sa borbenom moći Kina ne može imparirati svojim podmornicama koje su blagorečeno jako tehnološki zaostale. Slažete se onda sa gospodinom Cvrtilom, znači da se otvara tu jedna vrlo opasna situacija. I treće, što je najvažnije Kinu, Kina ovo vidi kao početak stvaranja multilateralnih saveza na azijsko-pacifičkom području protiv nje. Tu je i Quad inicijativa koja je još za Trumpove administracije ponovno oživljala. Tu su i druge mogućnosti i Kina se sad plaši da bi uskoro Južna Koreja, Tajvan i Japan mogli zatražiti od Amerike i Britanije pomoć u dobivanju nuklearnih podmornih napadnih podmornica na nuklearni pogon. A naravno, Velika Britanija je to iskoristila. To je ideja o globalnoj Britaniji sad dobiva na velikom značenju. Britanija ponovno revitalizira specijalni odnos sa SAD-om koji je pao u krizu time što je rekla pomoći ćemo sad na Indo-Pacifičkom području. Ekonomski interesi sad će sklopiti sporazum sa Australijom. Ući možda je ovaj sporazum transpacifički koji je Amerika napustila. Australija je već rekla da naznaku dan kasnije kad je Kina rekla bi ušla taj sporazum da to neće tek tako ići. Prema tome, to je jedno zbilja veliko miješanje karata geopolitičkih u kojoj će Unija opet ispada, ono kako bi rekli, mali od kušnjene. Gospođo Šeloš-Abić, Donalda Trumpa su naravno kritizirali zbog njegovih odluka prema Europskoj uniji. Sada Joe Biden je zapravo napravio nešto poprilično slično. Što je rekao on sada Europskoj uniji? Koliko im je Europska unija zanimljiv ili nezanimljiv partner? Ja mislim da smo mi bili zaista naivni misleći da, znate, kad imate veliki, evo sad smo koristili različite metafore, kad imate veliku plovilicu, plovilo, brod, teško je mijenjati kurs. Kad imate neki mali, onda možete navigirati. Ovo je, mislim, očekivanje da će sa izmjenom čelne osobe u američkoj administraciji doći do potpune promjene njihovog kursa je bilo naivno. Mislim da Joe Biden zaista se zalaže, a nova američka administracija, za dobre odnose, ali bilo je potpuno jasno da, i oni su to jasno artikulirali, tu nema nikakvog iznenađenja, da je Kina zapravo primarni neprijatelj i da u tom smislu očekuju suradnju između ostalog sa Evropskom unijom u stvaranju nekog bloka ili nekog odgovora, nekog zajedničkog stava prema Kini. Mi smo tu zaista neodlučni, nismo se jasno postavili. Mislim da Francusku osobito, a i sve nas, jako boli ova uloga Velike Britanije u kontekstu Brexita koji nas direktno pogađa.
Ja vjerujem da će Amerikanci u očuvanju odnosa sa Europskom unijom, dakle i unutar NATO-a, pokušati ponuditi neke druge aranžmane za razvijanje suradnje kao neki način utjehe za ovu situaciju koja zaista jeste razdor unutar alijanse. Ali da je njihova orijentacija ka Indo-Pacifiku počela, ona traje već dugo. Jednostrana odluka u Afganistanu jedanput je zatekla Evropsku uniju, sada ova, i mislim da je zaista krajnje vrijeme da odrastemo, ako tako mogu reći, u sigurnosnom i obrambenom smislu i da shvatimo gdje su resursi i koji je naš okvir koji mi možemo kontrolirati. Ja mislim da zaista prošla komisija imala onu Evropa kao globalni, Evropska unija kao globalni igrač, ali vi zapravo kad pogledate da mi prostor oko sebe ne možemo kontrolirati, a željeli bismo upravljati svijetom, mislim da mi trebamo isto tako doživjeti jedan ozbiljan reality check. Osim žestoke reakcije Francuske u Briselu, Tihomire, kako su reakcije drugih zemalja članica i gdje su zapravo ti razgovori o nekakvoj zajedničkoj obrambenoj politici? Prije svega za ovaj sastanak ministara vanjskih poslova, danas je naravno na preskonferenciji koja se održava svakog radnog dana ovdje u Briselu, u Europskoj komisiji rečeno da je to, svake godine se održava sastanak ministara vanjskih poslova, dakle pokušali su ublažiti nekako tu takozvanu napetost koja se osjeća, međutim u isto vrijeme stiglo je prvo preko Francuza, naravno preko francuskog ministra, a poslije toga i preko drugih dužnosnika Europske unije, neki otvoreno, neki manje otvoreno, da će se zaoštriti odnosi s Australijom u smislu gospodarskog foruma koji se treba održati sljedeći mjesec. Znači, treba se, čak su neki govorili, isklopiti sporazum s Australijom. Australija je ispala krivac za ovo što su Amerikanci napravili. Dakle, Amerikanci su preuzeli sporazum umjesto Francuza kao europske sile sa Australijom. I treća stvar je jedna vrlo ovako kontradiktornost o kojoj možemo govoriti ili ne. Ne znam, ja sam vidio taj nemontirani intervju sa australskim ministrom Mordekajem, ministrom obrane, koji je govoreći o tome da trebaju nabaviti nuklearne podmornice, rekao, Francuzi naravno proizvode nuklearne podmornice, ali ne možemo kupiti od njih jer oni, njihove se moraju puniti i svakih 7 do 10 godina, a mi u Australiji nemamo kapacitete za to. Ove angloameričke se ne moraju puniti 30 godina, dakle dok im je vijek trajanja, dotle mogu loviti ili pod morem ili nad morem, na moru, kako god hoćete. Međutim, to je kontradiktorno s onim što je rekao Joe Biden da se radi o transferu tehnologije, jer od 1998. godine, što posjeća ovdje u Europskoj uniji, od 1998. godine Australija praktički zabranjuje na svom tlu bilo kakve nuklearne reaktore, imaju u stvari jedan koji je izvan uporabe i jedan koji je služi za radiologiju, dakle za medicinsku radiologiju, tako da su ta objašnjenja da je se radi o transferu tehnologije ovdje jako loše prihvaćeni od mnogih zemalja. Naravno, Francuzi su najglasniji, to je bilo za očekivati. Pogledao sam francusku malu televiziju, tu se sad naravno ono izlazi žuč iz njih, pa između ostaloga govore o tome trebamo izaći iz NATO, iako NATO s kojim praktički nema nikakve veze. A što Europska unija može napraviti? Jedan sastanak će biti sutra, to je sastanak Vijeća za opće poslove Europske unije, to je prvi koji Slovenija organizira u vrijeme svog tog šestomjesečnog predsjedanja. Jednostavno dodat će se i ova tema odnosu prema Francuskoj kao članici Europske unije. A Ursula von der Leyen, predsjednica Europske komisije koja boravi u Njujorku, je rekla da će Europska komisija, dakle u Njujorku je to rekla, ali ovdje je preneseno, Europska komisija će razmotriti kakav je bio odnos prije svega u trgovačkom smislu prema članici Europske unije Francuskoj, iako ta prodaja podmornice nikako nije projekt Europske unije, nego isključivo je bio projekt Francuske, dakle da će se to razmotriti. E sad, prema tim izjavama moglo bi se činiti da se zaoštrava stanje, a prema nekim drugim izjavama koje stižu iz američkih krugova, praktički sve će se to srediti. Vi ste i onako iznijeli u petak, prije nekoliko dana, i Europska unija, odnosno njen predstavnik za vanjsku i sigurnosnu politiku, Josep Borrell, iznio za indijski i indopacifički prostor europsku strategiju. Dakle, ništa novo, ništa neočekivano nije se ovdje dogodilo. Neki kažu mediji to napuhuju, međutim ne. Iz onoga što čujemo od francuskih diplomata ovdje, francuskih novinara, kakva pitanja postavljaju, i gledati francuske medije, vidi se da su jako povrijeđeni, neki kažu, pa mnogi kažu u stvari spravo. Da, pogledajte što su kazali naši gledatelji. Za njih je bilo ono pitanje s početka emisije, a to je kako ocjenjuju 16 godina vlade Angele Merkel.
Boris Sotošek, semafor koalicija dolazi na vlast u Njemačkoj, crveni socijaldemokrati sa žutim liberalima i zelenima, to će biti velik udarac i za pučane u Europskom parlamentu jer gube uporište. Politika Angele Merkel je prošlost, sada će se baviti povišenjem satnice rada sa 9 na 12 eura i socijalnim programima. Hrvatska bi mogla nešto naučiti. Sunčica Gares, 16 godina je dugo razdoblje, dovoljno da se uspava društvo da može odlučiti nešto novo, totalno drugačije. Karizma je neupitna i u međunarodnim odnosima će mnogo nedostajati. Fran Pižeta, Helmut Kohl bio je fantastičan kancelar koji je postavio letvicu na zavidnoj razini, zbog toga su se mnogi pitali postoji li dostojan nasljednik. Upravo je Angela Merkel bila dostojan nasljednik spomenutog kancelara, stvorivši snažnu njemačku ekonomiju i multikulturalnu državu, koja će biti temelj europskog identiteta u idućim desetljećima. Budući kancelar imat će zahtjevan posao u nadi da dostojno nadomjesti kancelarku Merkel. Žarko Mula na početku svog mandata djelovala je prilično dobro, ali dopuštanjem nasilne imigracije s istoka poljuljala je odnose u EU, NATO-u i odnose s Amerikom i ostalim saveznicima. Njezin takozvani sjeverni tok i dogovor s Rusijom na štetu Ukrajine i ostalih susjednih država poremetili su odnose i u Europi i odnose sa SAD-om. Mislim da je osobito poraslo nezadovoljstvo unutar Njemačke nakon prekomjernog ulaska imigranata s Bliskog istoka i porasta nasilja i terorizma. Dragica Grubiša napravila sve za svoju zemlju, preko migranata sebi dovela jeftinu radnu snagu, a ostale zemlje u EU ostavila da se bore s izbjeglicama. Lidija Novak, Angela Merkel, dovela je Njemačku na tron Europe, modernizirala je, učinila je otvorenijom i liberalnijom. Njezine političke odluke i reakcije bile su pomno odvagane i nije uzalud uživala popularnost. Bez obzira na kritike za stabilnost na Balkanu, napravila je mnogo, nije uzalud bila najpopularnija političarka u Europe. Eto, tako su kazali naši gledatelji, onako dosta šareno i svakojakih razmišljanja smo ovdje vidjeli. Idemo do kolege Gorana Bandova u Osijeku. Gospodine Bandov, što biste vi rekli, što očekuje nasljednika Angele Merkel? Meni se zapravo čini da će nasljednik Angele Merkel, kogod da on bude, ići otprilike sličnim koracima kao što je i gospođa Merkel išla. Biće dodatno koncentracije na pitanje klimatskih promjena i održivog razvoja. Mi se možemo sjetiti gospođe Angele Merkel tamo sa početka negdje 2005. kada je njezinih mandata, kada je ona rekla ja želim biti kancelarka koju će zapamtiti se kao klimatska kancelarka. I nažalost, sada na kraju njezinog četvrtog mandata je rekla da u tome nije u potpunosti uspjela. Čini mi se da će novi kancelar, kogod da to bude, ili kancelarka, da će zapravo ići tim smjerom, smjerom zapravo na neki način održavanja klimatskih promjena, održivog razvoja i da je to smjer zelenih politika, što će Njemačka na neki način nametnuti i svim drugim članicama EU. To jeste onaj način kako se treba zapravo Europa razvijati i kako na neki način idemo u neki progresivniji, održiviji i zeleniji svijet. Hvala lijepa. Tihomir, jedno samo kratko pitanje. Čuli smo različita mišljenja o Angeli Merkel. Ti si imao prigode naravno izvještavati sa niza događanja gdje je ona bila. A koliko će ona, kako je rekla jedna naša gledateljica, nedostajati u međunarodnim odnosima? Nekima će nedostajati kao vrlo kreativna osoba, vrlo odlučna osoba, biti sretni što je jedna kreativna i odlučna osoba odlazi. Hvala lijepa, lijepi pozdrav tebi Tihomire. Europska unija, vratimo se onda na nju, dakle imamo, rekli ste, svi puno izazova. Što mislite da bi trebali biti zapravo prioriteti Europske unije u narednom razdoblju? Gospodine Bariću, vaša 30 sekundi. Ključni prioritet unije biti će, ono što sam rekao, drugi izazov, pitanje odnosa u Uniji, odnosno pitanje vrijednosti i pravne stečevine Unije. Jer to je pitanje na kome Unija će proći ili pasti. To kažu sve ozbiljne analize. Ako se to ne riješi, podjele unutar Unije će rasti. Pazite, cijela jugoistočna Europa, tu je, pogledajte slučaj u Rumunjskoj i Bugarskoj. Korupcija, politička nestabilnost. Ako se na kraju uvidi, ono, možemo i dalje biti financirani strukturnih fondova Unije, a da kršimo otvoreno pravila Unije, za mnogi kažu da će to bi moglo dovesti do raspada Unije. To je ključni izazov. Naravno, tu je pitanje i vanjskog djelovanja, tu je izazov i Rusije i Kine i daljih odnosa sa SAD-om. Ja očekujem da će se odnose Francuske i SAD-a smiriti, da je to sad, vidite, to je mnogo više od ovog dila sa podmornicama. I završite polako. Smiriti, ali pitanje što dalje i tu. Hvala vam lijepa. Prvo unutarnje, onda vanjski odnos. Gospođa Šelo Šabić. Pa ja bih na neki drugi način, ali zapravo parafrazirala ovo. Mislim da smo došli do situacije u kojoj smo
smo potpuno svjesni problema unutar kuća, ako to tako mogu reći, dakle unutar Evropske unije. Ja sam ranije bila spomenula ovaj niz izbora koji slijede u najvećim članicama Evropske unije. U narednih nekoliko godina, ako ne budemo imali kapaciteta da otvoreno pogledamo na probleme koji se nalaze tu unutar organizacije i nađemo načina kako ih riješiti, mislim da nemamo dobru budućnost. Ako bude kapaciteta za otvorenu samokritiku i na neki način jednu realnu samoprocjenu, mislim da imamo onda dobru šansu da se ustrojimo i onda iz te vlastite snage onda možete puno lakše djelovati prema vanjskim akterima, ali mislim da je domaća zadaća sada tu na terenu. Da, gospodin Barić govori o raspadu Europske unije, vi kažete o jednoj opciji da nema budućnosti, gospodin Cvrtila, što vi kažete? A ima budućnosti, samo Europska unija uvijek imala svoje izazove, imat će ih i dalje. Ima unutarnje, ima i vanjske. Sada je situacija gdje zapravo mora povezati ta dva. Dakle, ako stvori unutarnju konsolidaciju, onda će moći stvoriti nekakvu globalnu Europu u globalnim odnosima. Ako padne na ispit unutarnje konsolidacije, onda neće imati ni utjecaja u svijetu. Dakle, vrlo izazovna vremena, ali to ne znači da se ta vremena ne mogu na neki način riješiti i da Europska unija će opet imati svoje mjesto, ako ništa drugo, u svijetu, u ekonomiji. Hvala svima što ste bili gosti Otvorenog večeras. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam naravno ugodnu večer s programe Hrvatske radio televizije.